Dobro večer i dobrodošli u Temu dana. Hrvatska ovih dana obilježava 10 godina članstva u NATO-u. Sa svečane večere, tim povodom u Temu dana uključuje nam se ministrica vanjskih poslova Marija Pejčinović-Burić. Dobro vam večer i dobrodošli ministrice u Temu dana. Dobro večer, hvala. Evo tada 2009. godine bilo je onih koji nisu baš zagovarali ulazak Hrvatske u NATO, tražili su čak i referendum i danas ima ponešto kritičara. 10 godina kasnije kako gledamo hrvatsko članstvo u NATO-u? Pa evo, Hrvatska u ponedjeljak obilježava zapravo 10. godišnjicu svoga članstva i mislim da je ovih 10 godina članstva pokazalo da je onaj razlog zbog kojeg je Hrvatska željela ući u NATO se i ostvario. Naime, NATO je danas najmoćniji vojno-politički savez u članstvo kojega zapravo jamči svojim državama članicama mir i sigurnost. Mislim da je teško u današnje vrijeme govoriti o očuvanju mira i sigurnosti samo na granicama jedne zemlje. Stoga je iznimno važno da kroz prisutnost u NATO-vim operacijama Hrvatska diljem svijeta čuva zapravo i svoje granice i svoju sigurnost. Sjeverna Makedonija otvorio se put ulaska u NATO promjenom imena. Naravno, Hrvatska snažno zagovara širenje NATO-a prema istoku. Podržali smo akcijski plan za BiH. Kako nam to diplomatsku poziciju donosi, pogotovo u trenutku vrlo zaoštrenih odnosa između NATO-a i Rusije? Pa što se tiče našeg susjedstva, mislimo da su sve članice NATO-a zapravo otvorene za članstvo svih država u okruženju u NATO savezu. Neke zemlje to žele, neke su vrlo i započele nedavno taj put. Jedna od njih je Sjeverna Makedonija. Što se tiče Bosne i Hercegovine, za nju je NATO ponudio akcijski nacionalni plan, odnosno nešto što bi bio početak akcijskog plana za članstvo. Mogućeg. U tom smislu je zapravo NATO jedno sidrište koje je vrlo važno i za našu sigurnost u Hrvatskoj, za širu regiju, ali i za svjetski mir. Utoliko je važno da zapravo NATO ostane posvećen toj otvorenosti, da sve one države koje žele ući u njega i poštuju osnovne vrijednosti koje NATO zagovara, imaju tu mogućnost. Vidimo da je Sjeverna Makedonija na dobrom putu. Nadamo se da će i druge države u okruženju s vremenom doći do toga da se odluče za članstvo u NATO-u. Od 28 zemalja članica, Hrvatska se po izdvajanju za obrambeni sustav nalazi na 10. mjestu sa 1,7% BDP-a. Značajno smo napredovali u prvom redu zahvaljujući drugačijem obračunu, iako budžet za obranu zaista i raste. Što nas je to gurnulo tako visoko ispred mnogo imućnijih zemalja? Pa NATO, naime, savez je, zapravo s njim smo razgovarali o tome kako naše braniteljske mirovine, dakle svakako jedno izdvajanje koje je iznimno važno za sigurnost, može biti uključeno u računanje ovog izdvajanja za sigurnost. Obzirom da smo napravili dobre kalkulacije, NATO savez je prihvatio takvu vrstu izračuna, to već rade i ranije neke druge države članice. Prema tome, time smo zapravo došli visoko u ovu kategoriju koja izdvaja među prvom, ja bih rekla, trećinom država članica. Ono što želimo još popraviti, to je onih 20% koje predstavlja nabavku opreme i vjerujemo da će u vremenu koje je pred nama do 2024. godine i ići prema 2% i ispuniti ovaj drugi uvjet koji je 20% za nabavu potrebnih sredstava za vojsku. Kada spominjete nabavku opreme, onda ono pitanje koje se svakako nameće je taj propali natječaj koji je pomalo neslavno završio sa nabavkom borbene eskadrile. Nekako je utihnulo, već mjesec dana nemamo nikakvih vijesti oko toga. Kako su informacije koje nam možete kazati? Pa ostalo je na onome što je komunicirano kada smo zatvorili taj natječaj. Dakle, ostajemo posvećeni tome da sve naše sposobnosti vojne koje trenutno imamo zadržimo. Prema tome to uključuje i zrakoplovnu sposobnost. A kada se stvore uvjeti, zapravo ići ćemo u novi natječaj. Mislim da je to vrlo jasno komunicirano sa strane vlade i mi smo posvećeni tom cilju. U ovom trenutku nema dodatnih informacija, ali taj cilj ostaje i vlada će na njemu ustrajati.
Rekli ste 2% treba dostići, to je poznat podatak, to je među ostalim ono što stalno Sjedinjene Američke Države zahtijevaju od svih ostalih članica. Može li to državni proračun podnijeti u budućnosti? Pa sigurno da treba raditi na tome da i državni proračun i općenito da Hrvatska napreduje, dakle sa boljim BDP-om naravno da će biti lakše izdvajati tih 2% za obranu. Međutim, to nije samo nešto na čemu SAD inzistira, to su zapravo obaveze koje su sve članice Saveza preuzele još ranije. I na njima treba raditi. Vjerujemo da do 2024. godine i Hrvatska može to ispuniti. Hrvatski vojnici u međuvremenu sudjeluju uvijek u mirovnim misijama, ima ih dosta na više područja i kako za sad informacije stižu, a nadamo se da će tako biti i u budućnosti, pokazuju se zaista kao vrsni vojnici u redovima NATO-a. Da, hrvatski vojnici su zaista prepoznati kao izvrsni u NATO misijama. Možda najduža misija u kojoj hrvatski vojnici sudjeluju je ona u Afganistanu. Naime, tamo smo prisutni od 2003. godine do današnjeg dana. Sve skupa je preko 5000 hrvatskih vojnika, policajaca i diplomata sudjelovalo u Afganistanu. A ako uzmemo cjelokupno vrijeme od kad je Hrvatska počela sudjelovati u misijama NATO-a do danas, više od 6700 hrvatskih što vojnika, što policajaca ili diplomata sudjeluje od Afganistana preko Iraka, Mediterana do Poljske i Litve danas. Osim NATO imamo nekoliko još pitanja uz jednu drugu temu vezano večeras. Čestitamo na prolasku uži krug izbora za glavnu tajnicu Vijeća Europe. 25. Hvala. Lipnja znaće se hoćete li biti izabrani vi ili vaš belgijski protukandidat. Jedan veliki korak je napravljen. Kako gledate sad na završnicu izbora? Pa svakako da je prvo velika stvar je bila i za mene osobno iznimna čast da sam imala priliku da je vlada kandidirala i mene među troje drugih kandidata koji su se u prvom krugu, da tako kažemo, gledali i da je odbor ministara izabrao u zapravo vrlo ozbiljnoj konkurenciji belgijskog kolegu i mene za ovaj završni dio. Naravno, nije gotovo dok nije gotovo. Mislim da je ovo veliki uspjeh i za Hrvatsku i za hrvatsku vladu, ali sada svakako treba raditi na ovih 2-3 mjeseca kako bi zapravo se što više predstavila i Hrvatska, ali i pogledi koje kao eventualni budući glavni tajnik, odnosno glavna tajnica imam na budućnost Vijeća Europe. Dakle, ima dosta posla do lipnja kada će biti izbori na naš dan državnosti. Htjela sam vas upravo i pitati ukoliko budete zaista izabrani, što mi naravno se nadamo, koje će biti neka teme i područja kojima ćete se posebno posvetiti kao glavna tajnica? Pa u ovom trenutku Vijeće Europe kao i niz drugih multilateralnih organizacija se susreće sa određenim problemima. Što se tiče Vijeća Europe postoje problemi koji se tiču održivosti financijske i članstva nekih organizacija, odnosno načina kako sudjeluju u samoj organizaciji. Stoga kad za budućeg glavnog tajnika ili glavnu tajnicu bit će jako važno da se sa ta dva pitanja odmah pozabavi, naime njima se vijeće bavi već sada, ali u vrijeme kada bude novi glavni tajnik ili tajnica preuzimali 1.10. to će pitanje biti još izraženije i bit će jako važno se prvenstveno posvetiti tome. Ono što su područja na kojima treba poraditi sigurno je veća vidljivost Vijeća Europe. Danas kada i Vijeće Europe obilježava zapravo 70 godina svog postojanja, trebaju ponovo afirmirati ili jače afirmirati kao panevropsku organizaciju koja praktički obuhvaća sve države Europe i rad na temeljnim vrijednostima koje su osnov rada i djelovanja Vijeća Europe. To su ljudska prava, demokracija i vladavina prava. Ono što predstavlja nove izazove, to je svakako umjetna inteligencija i njezin utjecaj na ljudske živote, odnosno na ljudska prava, ali svakako mislim ono na čemu Vijeće Europe treba raditi dalje, to je na većem uključivanju civilnog društva u svoj rad i svakako većem uključivanju mladih. Do sad je samo jedna žena obnašala tu dužnost. Veseli li vas potencijal da baš vi budete druga?
Pa iskreno rečeno, ja bih rađe da je više žena bilo do sada. To isto pokazuje da zapravo treba raditi i na toj rodnoj, odnosno spolnoj ravnopravnosti. Mislimo da je zaista Catherine Lalumière, koja je do sada bila jedina žena, glavna tajnica Vijeća Europe u vrijeme kada je predsjedala, kada je bila glavna tajnica, a to je bilo vrijeme kada se Hrvatska pripremala za članstvo u toj organizaciji, da je odradila izvrstan posao i bit će mi velika čast ako budem druga žena na čelu te važne, velike panevropske organizacije. Hvala vam lijepa što ste bili gošća Teme dana večeras. Hvala vama. Hvala vama, dragi gledatelji. Gledali ste još jednu Temu dana. Želimo vam ugodnu večer uz programe Hrvatske radiotelevizije.